Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u otvoreni studio. Povodom 25. obljetnice stradanja šestero nedužnih civila i sjećanja na dane masovnog progonstva hrvatskog stanovništva župe Smilčić tijekom domovinskog rata, Položeni su vijenci i zapaljene svijeće kod spomenika žrtava domovinskog rata. Smilčići su jedno od naselja grada Benkovca, koji je u pilot projektu Evropske unije odabran kao jedan od pet ratom najpogođenijih gradova u Hrvatskoj. Za Benkovac čini se stižu bolji dani. Rajko Arba Nas je prije 25 godina izgubio oca i majku. Njihova su imena zajedno sa još četvero nedužnih civila, gorak podsjetnik na masovna ubojstva i stradavanja u domovinskom ratu. 25 godina nakon, tragovi rata se još uvijek intenzivno osjećaju. Pa da, o, veliki su tragovi rata. Celo je bilo, tako reći, na prvoj crti bojišnice ovaj, poslije akcije Maslenica i ovaj, dosta je stradalo. Tako da ovaj eto mi što smo se vratili ulažemo puno napora da bi ajde nešto ajmo reći ovaj i da bi se nešto pokrenulo ovdje. Koliko je to teško sada u ovim vremenima kada je teško i u gradu živiti a pogotovo. Pa dobro možda na selu mi ovaj, što živimo možda malo ležernije živimo i možda malo čak i s manje problema ajmo reći. Život mora ići dalje, to se kaže, to je stara poslovica ovaj, i tako da ovaj, eto, mi na neki način nastojimo ovaj, e, ići dalje i raditi, živjeti. Ne misleći nekad na to, iako dosta puta se ovaj, vratimo na to i mislimo na te naše starije koji su tu htjeli. Oni su u stvari stradali radi nas, ne radi nečega drugoga. Eto, radi nas mlađi, ajmo reći, radi svojih potomaka i da to moramo biti zahvalni. Nažalost, ovo nije jedino naselje kojem mi obilježavamo stradanje e, prvenstveno civila, naravno i poginuli branitelja, ali znači mi praktički nemamo niti jedno naselje u kojem nemamo e, stradale civile na području grada Venkovca, e, uključujući e, i Škabrnju, znači šire Venkovačko područje. Do sada, po podacima s kojima raspolažemo, znači stradale je oko 235 civila. što znači, to je ogromna, ogromna žrtva, ogromna brojka. Ono što najviše boli, kaže Benkovački gradonačelnik Branko Kutija, nitko nije osuđen za počinjene zločine nad civilima. E, ja stalno ko papagaj ponavljam, nažalost, e, što moram ponavljati, a to je da Uh, represivni aparat ajmo ga tako nazvati znači državno odjetništvo, pravosuđe do sada praktički nikoga nisu osudili za sve te zločine znači naše je da ukazujemo da se konačno nešto napravi jer vrijeme će definitivno napraviti svoje znači od početka domovinskog rata znate koliko je prošlo ponavljam niko nije nitko nije ovaj, osuđen uh, svjedoka će biti sve manje i uh, u konačnici to neće dobro završiti onda je, znači na nama je da ukazujemo na to da se nešto napravi e, po tom pitanju. Za Benkovac čini se stižu bolji dani. Jedan je od pet gradova odabranih za provedbu programa integrirane fizičke, gospodarske i socijalne regeneracije malih gradova na ratom pogođenim područjima. Benkovac koji se sastoji od 41. naselja, jedini je iz Zadarske županije kojem su odobrena sredstva. Uz Benkovac tu su i gradovi Beli Manastir, Knin, Petrinja, Vukovar i općina Darda. Cijela priča je krenula otprilike prije dvije godine. Znači, čini mi se u trećem ili četvrtom mjesecu 2015. godine smo potpisali sporazum sa Ministarstvom regionalnog razvoja o korištenju navedenih sredstava. Znači, radi se ukupno za svi pet gradova oko milijardu kuna. Znači, radi se o ogromnom novcu. Od tada pa do danas, znači, bilo je puno, puno nepoznanica kako za nas, a isto tako i za djelatnike Ministarstva regionalnog razvoja ali isto tako i za takozvanu tehničku pomoć. Svi zajedno smo znači, u hodu se učili i rezultat toga je na zadnjoj sjednici gradskog vijeća znači mi smo usvojili takozvani intervencijski plan. E sada, da bi došlo do realizacije intervencijskog plana, po napucima tehničke pomoći bilo je potrebno napraviti takozvane jedinice za intervencijski plan. Znači, njih su činili pet djelatnica gradske uprave i e, pored njih isto tako e, je bilo i takozvano partnerstvo za intervencijski plan znači to partnerstvo su učinili e, svi akteri života na području grada Benkovca. znači počevši od udruga poduzetnika e, znači sve ono što praktički je bilo zainteresirano za, za ovaj, taj projekat i e, partnerstvo je brojilo dvadeset jedan 21 ovaj, član. U 15 mjeseci rada na programu izrađena je analiza stanja, prikupljeno je 146 projektnih prijedloga, te su odabrane četiri razvojne teme. Ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabriela Žalac u ponedjeljak je u Vukovaru odobrila intervencijski plan grada Benkovca i 85% predloženih projekata. Predviđeni iznos od 222 milijuna kuna doprinjeće razvoju Benkovca kao centra poduzetništva. Razvoj Benkovca kao centra kulturnog života, valorizaciji Benkovačkog sajma i turističke ponude. Rok za realizaciju svih projekata je šest godina, a nakon toga bi Benkovac trebao procijetati. Idealno je podijeljeno da, da nas svakog od nas pripada 24 milijuna eura, ali ovaj, i to je u ovoj početnoj fazi. Znači mi smo pripremili i imamo projekata, na tih 24 milijuna eura ide još u dio grada, odnosno Republike Hrvatske, 15%. Pa je, znači, uglavnom mi imamo projekata vrijednosti na redovnoj, znači oni koji su ušli sada u ovih 13, što sam rekla, imamo nešto manje od 200 milijuna kuna na, znači, za nas što je postoji. Sada ukoliko neki od projekata, znači kako za druge tako i za nas, ne budu mo mogli biti provedeni s obzirom na zapreke jer uvijek postoji prijetnje, prijetnje ne ovise o nama nego dolaze izvana. Bilo da se dolazi radi nekakvih zakonskih propisa, bilo da nemogućnosti danas i oni na višoj razini i ministarstva i ovaj, prate u, u izdavanju dozvola u rješavanju monsko-pravnih od Znači, ukoliko se postoji neki problem, postoji rezervna lista projekata uh, koji bi se onda mogli znači, izmjenom intervencijskog plana uključiti, uključiti i ovaj, isto tako znači, uh, biti sastavni dio ovoga i da budu provedeni. Uh, znači, 200, u ovom trenutku 200 milijuna kuna je za područje grada Benkovca na raspolaganju. Hoće li to biti nešto manje ili malo, malo manje, malo više? ovisi i uspješnosti nas koji ćemo biti svi angažirani na tome. Ali, ali evo, to je nekakav okvir unutar kojeg ćemo se za sad kretati. Najviše sredstava odlazi na razvoj Benkovca kao centra društvenog života. Čak 115,8 milijuna kuna. Putem postar plana znači smo definirali možda je najlakše preko njega vidjeti znači koja su to područja u kojima ćemo intervenirati i sa kojim, sa kojim projektima ćemo ovaj, znači pokušati podići znači kvalitetu života na području grada benkovca kada je u pitanju znači razvoj benkovca kao centra društvenog života ravnih kotara i bukovice tu se znači ističe projekt, odnosno projekt koji bi trebao biti nositelj je uređenje stare gradske jezgre. Znači ovaj, samog centra Benkovca i znači, nakana je da sam centar Benkovca bude taj koji će privlačiti kako domaće stanovništvo, tako i stanovništvo okolnih jedinica lokalne samouprave sa svojim sadržajima. Unutar, znači, unutar tog projekta nalazi se završetak uređenja naše šetnice. Zatim imamo uređenje a, Doma kulture, a, znači to je bivši dom HVA koji bi trebao postati znači, centar kulturnih zbivanja na području grada Benkovca i okolice. Imamo uređenje jedne stare zgrade a, koja je u vlasništvu Srpske pravoslavne crkve koja bi trebala postati Kulturni dom za našu nacionalnu manjinu koja djeluje na ovom području. Zatim imamo uređenje ove zgrade gradske, ove zgrade danas u kojoj se nalazimo, to je zgrada gradske uprave koja bi trebala postati gradska vijećnica, a preko puta se nalazi zgrada koja je isto u vlasništvu grada koja bi trebala postati znači ovaj, zgrada, nova zgrada gradske uprave kroz taj projekat znači uređenja same šetnic, odnosno čitavog jezgre bismo isto tako uključili sanaciju i energetsku učinkovitost ovaj, privatnih stambenih objekata za sve privatnike koji budu znači zainteresirani moći će dobiti sredstva da bismo mogli napraviti znači, da bi mogli energetski obnoviti svoje objekte i nakana nam je kroz taj objekat uh, urediti jedan ili dva objekta, ovisno o tome kako ćemo naći, odnosno postići Uh, sporazum sa vlasnicima. Znači grad je u nakani je otkupiti jedan do dva objekta koji bismo smo uredili za socijalno stanovanje. Dakle, na našem području, nažalost kao i svim drugim gradovima, ima, ima potrebe znači, i za socijalnim, zbrinjavanjem socijalnih slučajeva. Pa evo, jedan do dva stambena objekta bi se znači, preuredila za tu nakanu. Znači to je ono što bi se trebalo događati u samom centru jezgre i to je jedan projekat. Eto, već kad nabrojila vidite da je tu u biti tu skup desetak projekata koji će biti obuhvaćeni kroz to. U razvoj Benkovca kao centra poduzetništva bit će uloženo 41 milijun kuna. Akcent je na našu poduzetničku poslovnu zonu po u Benkovačkom selu. Znači To je tu na izlazu iz Benkovca prema, prema Zagrebu koja već je sad postojeća i ona bi bila primarno naslonjena i zamišljena je kao takva znači razvija se u pravcu uh, ovaj, uh, da bude potpora našim uh, kamenarima poznato je da je znači, područje grada benkovca uh, nadaleko poznato prema dvije, pre, sa, sa nek, uh, sa dvije stvari Jedna je benkovački sajam a drugo je znači benkovački pločesti kamen Znači na području Benkovca ima 10 do 12 ovaj, subjekata koji su, znači, imaju koncesiju za, za, eksploataciju kamena i nakana nam je da na jednom mjestu znači, uredimo infrastrukturu potrebnu za njih da bi onda oni mogli ponuditi svoje, znači, a, nalazi se neposredno u blizini eksploatacijskih polja tako da imaju i tro, troškova i transporta i svega na, do mjesta gdje bi oni prerađivali, obrađivali i zatim prodavali svoj kamen. Unutar tog poduzetničkog Unutar poduzetničke zone zamišljen je jedan poduzetnički inkubator koji bi bio znači, pomoć znači, početnicima ovaj, u osmišljavanju i pokretanju njihovih ovaj, poslovnih planova. Bilo da se radi o poduzećima, o PG ima ovaj, obrtima i to. uz to, uz, znači uz taj projekat razvoja Benkovca kao centra poduzetništva, bit će dvije linije neposred... dodjele sredstava poduzetnicima znači financirat će se uh, sa određenom sumom novca znači, za, počinje, za obavljanje znači obavljanje posla znači, ili proširenje postojećih ovaj, svojih uh, poslovnih uh, planova odnosno ono čime se oni bave, znači moći će dobiti sredstva za, za, proširenje posla, odnosno za pokretanje novih, a isto tako jedna linija će biti za samozapošljavanje, odnosno potpora za pošljavanju. Tako da će postojeći poduzetnici i potencijalni poduzetnici moći iskoristiti sredstva i za novo zapošljavanje, odnosno samozapošljavanje i svoje aktivnosti koje trebaju, ovaj, koje trebaju provoditi. Valorizacija Benkovačkog sajma je razvojni projekt na koji odlazi 35 milijuna kuna. I ono što nam je posebno prioritetno područje, znači intervencija, je valorizacija Benkovačkog sajma koji je, ne znači, koji kad ga, kad ga proplatamo kao projekat, on u, na sebe privlači sve ove tri. Znači on je važan i sa gospodarskog i sa društvenog, ali ta, i isto tako i sa turističkog aspekta. Znači želimo ga podići i dati mu jednu novu razinu, prikazati način trgovanja stoljećima kako je, ali ipak znači uskladiti, sa, uh, uh, uskladiti i sa zakonskim propisima i trendovima koji se uh, ponav, uh, ovaj, događaju unutar, unutar ovaj, na, uh, i Republike Hrvatske, Europe i na svjetskim tržištima. Znači podignuti ga da uz ono što sad je, znači da ne bude samo desetog u mjesecu, nego da se sadržaj i tijekom čitave godine ovaj, događaju na njemu upravo, znači i samim valorizacija, sve ono što on je, dati i ovaj, pustiti to na tržište. Četvrta tema je razvoj turističke ponude grada Benkovca, na koju odlazi 35 milijuna kuna. Tu opet, znači unutar svake te osi imamo glavni projekat na koji će se onda nas, na koji se naslanjaju ostali projekti. Tu nam je glavni projekt naš Zavičajni muzej koji je kroz program ovaj, razvoja turizma u Benkovu, znači kroz naš program prepoznat kao početna točka sa koje bi se trebalo događati, znači ovaj, raditi tinereri za, za, za turizam po području grada Benkovca, a onda od njega će se razvijati različite ture. Znači, unutar toga je isto tako zamišljen, odnosno planiran jedan projekat, ovaj, projekat ruta ruta na području čitavog grada Benkovca koji bi trebao povezati znači, i biciklističke staze i vidikovce koje postoje na našem području. Trebao bi znači, stare gradove, znači, ostatke starih gradova koje se, koje se nalaze na ome. Znači jedna kompletna ovaj, tura za obilazak čitavog područja grada Benkovca što, što neće baš biti ni malo s obzirom da je grad Benkovac 516 km kvadratnih 41 naselje, tako da će biti vrlo izazovno napraviti jedan takav projekat i ponuditi ponudit ga na tržište. I unutar, ove, znači, I unutar ove razvojne osi je isto projekat, odnosno potpora poduzetnicima, potpora poduzetnicima za razvoj znači selektivnih oblika, odnosno razvoja nazovimo ruralnog turizma, seoskog turizma na njihovim, znači na njihovim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. Znači dobit će tu isto tako poticaje ukoliko neko želi proširiti svoju ponudu ili, ili smještajne kapacitete, već ko šta, kakav interes i ideju ima, znači i za to će biti uh, sredstava da, da se mogu javiti. Inače, Hrvatska je pilot projekt ovakvog integrirano pristupa, pa ukoliko projekt bude uspješno proveden, onda će se on primjenjivati i u drugim članicama Europske unije. Prije predstavničko tijelo jedinice lokalne samouprave, a iza toga Ministarstvo regionalnog razvoja je dalo znači, svoju potvrdu da je to što smo mi napravili u skladu sa, sa normama koje se, koje se traže od nas. I u roku od 30 dana potpisat će se sporazum sa ministarstvom svaki ponaosob znači svaki, svaki grad i općina I iza toga naravno postoje, postoje planovi i, i, i ideje što i kako dalje znači uglavnom radit će se koordinirano jer pojedinac jednostavno ne može, ne može odraditi tako kompleksno, kompleksno gradivo odnosno takvu materiju Ponavljam, ne samo zbog toga što je to obimno, nego što je i pilot projekt. Znači učili smo se i moramo se još uvijek učiti da, da to odradimo do kraja. Znači, ne samo što je bitno da smo dobili te novce, nego kroz ovu edukaciju zajedno sa koju smo imali od tehničke pomoći i od djelatnika ministarstva, mislim da je to isto tako jedna velika vrijednost za vrijeme koje je pred nama. Znači Uh, djelatnici grada Benkovca su imali mogućnost besplatno se educirati i učiti. Znači, ne samo oni, nego uh, sve. Svi, svi gradovi su bili u toj poziciji, znači ne samo Benkovac. I znači, na nama je uh, ono što je bitno za istaknuti da uh, valja jačati, to se tako valja stručno zove, lokalne kapacitete. A to u prijevodu znači da valja uključiti u priču još, još ljudi koji bi se trebali educirati, jer ponavljam, znači, e, najvažnije tek dolazi. E, ono što sam istaknuo jučer u obraćanju i što je bitno po meni, a to sam ministrici kazao i prije, ne znam, mjesec dana kad je bila u Zadru, znači, ne samo mi u Benkovcu, nego inače e, ćemo imati problema sa rješavanjem imovinsko-pravnih odnosa. Znači, imate projekte koji su u određenoj fazi gotovosti, neki jesu gotovi, neke tek treba ovaj, raditi, projektirati, ali temeljna prepreka u realizaciji navedenih projekata će biti rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Znači, sami se bavite sa medijima pa vidite, znači, bivši DUDI, sad ministarstvo imovine ima 50.000 neriješenih predmeta. Ali ovo definitivno bi trebalo na neki način biti prioritet ukoliko ne želimo da, da nam propadne navedenih skoro milijardu kuna. 2017. godina je predviđena 2017. za rješavanje nedostajuće projektne dokumentacije. Znači, uh, uh, Ministarstvo regionalnog razvoja je najavilo raspisivanje znači, prvog natječaja koji bi trebao biti 31.3. otvoren. On se zove znači, natječaj za jačanje kapaciteta i izradu nedostatne tehničke dokumentacije. Uh, kad krenemo sa time, onda ćemo moći znati uh, ovaj, uh, da li će nas moći pratiti na jučerašnjoj znači, konferenciji poslije smo imali panel raspravu, ja sam postavila to pitanje, da li su se oni međuministarski osnovali ovaj, nekakvo tijelo koje će znači odlučiti dostaviti, riječi prioriteti Benkovca, Vukovara, Petrinje, Belog, Manas i Raknina su Titi. Na tim projektima još uvijek nismo ovaj, riješili imovinsko pravno i to moramo pothitno riješiti. Uglavnom se radi znači o, o objektima i projektima. Na zemljištima je u vlasništu republiky Znači, trebalo bi biti ako je republika hrvatska nominirala ovaj program i prepoznala ga kao potrebu da se mali gradovi na ratom stradalim područjima moraju regenerirati da moraju doseći neku kvalitetu života pa evo vjerujemo da će se ipak i to neko koordinacijsko tijelo koje će biti između ministarstava ovaj, eh, angažirati i da će nas pratiti i da ćemo sve to, sve to rješavati do sad moramo priznati da nije baš bilo ovaj nije bilo takve brzine i to ali kažem radi se o nečemu što je važno za republiku hrvatsku radi se o projektu gdje je ne samo ovih pet gradova pilot projekt nego i republika hrvatska pilot projekt unutar eu znači želja je i hrvatske da napravi jedan okvir uspješno ga provesti, koji bi se onda mogao primijeniti i u ostale članice Evropske unije. Natječaj koji će biti otvoren, on će biti trajno otvoren za izradu, mislim trajno, do, 2000, do kraja 2019. Znači, čitavi program traje šest godina na način, znači od 2017. do 2023. S tim da u 2023. nema radova. Svi radovi, sve aktivnosti, znači sve aktivnosti, moraju biti gotove do dvadeset 2022 tisuće dvadeset 2023. godina će se koristiti za izvješća, za završna plaćanja i tako. Znači od 2017. do 2012. napravljen je akcijski plan. Znači dokument u kojem smo mi sve ove naše projekte definirali u određenim fazama po određenim godinama. Gro tehničke dokumentacije mi ćemo napraviti do 31.12.2017. Ali ona će se i dalje raditi za neke projekte koji su obimniji i zahtjevniji. će se raditi kroz 2018. pa možda čak nešto i ostane za 2019. Jer radi se o velikim infrastrukturnim projektima. Znači istovremeno tri, četiri projekta provoditi voditi, bit će jako zahtjevno i tako da onda nećemo baš, baš moći biti raspočeni na, na više strana. Mi unutar grada imamo i jedinicu i to, ali ćemo se još morati dodatno za, za određene projekte ekipirati da bismo sve to mogli kvalitetno odraditi. Ali uglavnom, znači, ovo što je najava je da 31.3. ide to za jačanje znači našeg potencijala izradu tehničke dokumentacije, a unutar ove godine trebalo bi biti još otvoreno i za, sa, za, za nas znači ovaj natječaj gdje bismo se mi prijavili od nekih projekata koji imamo već pripremljenu tehničku dokumentaciju da možemo krenuti za radov, sa radovima i ono što je u najavi da bi od ovih otvorenih natječaja za krajnje korisnike bilo da se radi o civilnom sektoru bilo da se radi o institucijama ustanovama poduzetnicima OPG-ovcima, da bi otvorili jednu od tih linija i za njih to su sad najave kažem ono što sa sigurnošću je da ide ovaj prvi tri, prvi, trećega i evo mi, mi smo na tom tragu ovaj, da već određene predradnje napravili, da dočekamo spremni taj otvaranje tog natječaja i da pripremimo aplikaciju, javimo se i da možemo onda krenuti u realizaciju. 2017. godina je predviđena za rješavanje projektne dokumentacije, a do kraja 2023. godine bi trebali biti gotovi svi projekti. Tada bi Benkovac trebao biti gradu koji će se ljudi iz drugih krajeva Hrvatske doseljavati i vraćati. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste pratili Otvoreni studio. U slučaju da ste nešto propustili, možete pogledati na našoj Facebook ili Twitter stranici ili na www.mreza.tv. Uživajte u ostatku večeri i ostanite uz program Mreže TV.